Parlamentarne izbore treba raspisati odmah, zatražio je HDSSB-o predsjednik Vladimir Šišljagić, s čime se premijerka Jadranka Kosor nije složila unatoč traženju građana. I njezini su ostali stavovi, kaže Šišljagić, zabrinjavajući. Premijerka je uvjerena da je stanje u državi dobro. Premijerka je uvjerena da vlada dobro radi. Premijerka je uvjerena da su rezultati ove vlade dobri. Uvjerena je dakle da vlada dobro radi, bez obzira što građani svoje nezadovoljstvo izražavaju na ulicama. Ona nije svjesna što se događa i ona nije svjesna gdje je aktualna vlast, odnosno Hrvatska demokratska zajednica koja vodi ovu aktualnu vlast 7 godina, gdje je i u kakav ponor i predponor dovela Hrvatsku. Pozvao je premijerku na raspisivanje izbora kako ova vlada ne bi napravila još više štete državi. Također upozorio je da Hrvatska nije spremna za Evropsku uniju. Hrvatski građani ne znaju ni dan danas što donosi ulazak Hrvatske u Europsku uniju, odnosno što njima donosi. Što to donosi gospodarstvu, poljoprivredi, znanosti, obrazovanju, kulturu, športu, dakle svim segmentima društva. I još je lošija pozicija hrvatskih građana, odnosno nas svih, što mi ne znamo što je vlada u dosadašnjim zatvorenim poglavljima ispregovarala. Na sastanak su bile pozvane sve oporbene stranke, a odazvali su se samo HDSSB i HSP. Nedolazak ostalih Šišljagić drži neodgovornim jer uvijek treba razgovarati i iznijeti svoja stajališta. Mislim da je potpuno deplasirano na ovakav jedan način, pa dopustite mi da kažem i neodgovoran, na jedan, a i pomalo infantilan način, nastupiti, odbijati svaki razgovor, odbijati svaki dogovor, kao što je to učinila preostala oporba. Šišljagić je zaključio da nije ništa pametniji nakon današnjega sastanka, ali da je argumentirano iznio stajališta svoje stranke, koja će sutra ponoviti predsjedniku Ivi Josipoviću, jer spreman je sjesti sa svima radi boljitka Slavonije, Baranje i Hrvatske.